I kandidati vlasti u Trebinju kao i opozicije očekuju pobjedu na lokalnim izborima. Po prvi put u Trebinju glasao je Rodoljub Drašković koji također očekuje pobjedu opozicije, među kojima je i Hercegovački narodni pokret koji nosi njegovo ime. Da sutra gradimo civilizovanu demokratiju, da stvaramo ambijent za bolji život naroda Hercegovine, bolji život za mladost, za radnike, za stručnjake, za penzionere, da nosimo brigu za naš narod. Za vrijeme izbornog procesa zabilježene su određene nepravilnosti, a Pokret za pravdu i red Nebojša Vukanović tražio od policije da interveniše na biračkom mjestu u naselju Gorica zbog, kako su naveli, pritiska na birače i dijeljenje novca. Građani Trebinja vjeruju da će ovi izbori donijeti bolji život. Očekujemo da će što više naroda da izađe na izbore. Iako je ovakva situacija, mislim da trebaju da odluče onako kako oni žele i onako kako bi volili, a ne sutra da bude što nije ovako, što nije onako. Nadam se da će biti nešto bolje, navrat, ne znam, vjerujte. Ne očekujem ništa posebno. A iskreno rečeno očekujem da nešto bude bolje posle ovih izbora. Da li će biti ili neće, ne znam. Zbog kršenja propisanih mjera izolacije, policija je u Nevesinju sa biračkog mjesta udaljila jednu članicu biračkog odbora.